Industrializacija nam je donijela veliki broj proizvoda ujednačene kvalitete. Cijena toga je nestanak starih tradicijskih obrta. Neki se doduše još uvijek drže, no vrlo malo će ih opstati bez pomoći društva. Iako u Hrvatskoj djeluje više od 100.000 obrtnika, zanatski i manufakturni rad postaje rijetkost. Upravo u tome leži posebnost, izvornost i potvrda rukom rađeno. No sve više takvih obrta se zatvara. Bivši obrt sam zatvorio prije 4 godine. U bivšem obrtu sam ja imao dva kompanjona, brat i još jedan kompanjon. Imali smo dvije radionice i bilo je zaposleno dosta ljudi, preko 20. I otvorili smo i pilanu koja je nakon par godina prestala radom, nije bilo dovoljno posla i nije bilo naplate. Problemi su bili oko posla, nije bilo dovoljno posla, puno ljudi, država nas nije financirala, nije nam pomagala na nikakav način. I jednostavno smo bili prisiljeni otići svaki za sebe i zatvoriti i onda se snaći kako ko može. Iako je situacija teška, spas postoji. Dio obrtnika smatra da bi se trebalo više ulagati u takav oblik proizvodnje. Povratak tradiciji ručnoj izradi može popraviti lošu krvnu sliku hrvatskog gospodarstva i ponovno oživjeti manufakturnu proizvodnju kod nas. Mislim da je budućnost Hrvatske u domaćoj proizvodnji, manufakturna, znači da se posvetimo svojim prirodnim resursima. Domaća hrana, tu smo mi recimo u proizvodnji kolača, radimo sve sa prirodnim proizvodima, ništa ne koristimo, nikakve aditive, dodatke i to ljudi cijeni. Međutim, i on se susreće s osnovnim problemima manufakturne proizvodnje danas. Problemi su nas proizvođača, recimo što smo opterećeni sa puno parafiskalnih nameta, sa puno dodatnih troškova, što recimo jednu proizvodnju jako opterećuje. Mi bi trebali dobiti nekakve poticaje, znači nije isto biti proizvođač ili prodavač. Mi smo recimo kao slastičari u ugostiteljstvu, a imamo tretman isti kao i kafići koji samo pritaču svoje proizvode, a mi smo ti koji proizvodimo. Mi iz ničega, znači iz šećera, brašna, jaja, stvorimo neki proizvod. Tu bi trebali mi dobiti neke poticaje, znači razlika je zaposliti ljude koji rade, proizvode te stvari, neko koje samo prodaje. Sličnu sudbinu dijeli i Vjekoslav Igrec, vlasnik salona cipela u centru grada. Nekada je ovaj salon cipela jako dobro radio, danas je situacija puno teža. Hrvatska je imala, u samoj Jugoslaviji je imala najjaču malu privredu. I to ne u Jugoslaviji, nego u ovom cijelom okruženju. Mi ne možemo ići kao država na nekakve velike tvornice, mi ne možemo ne znam kak puno proizvoditi količinski. Ali se može, jer mi smo mali. Nas je 4,5 miliona. I mi smo jedno malo tržište. Ako ćemo se integrirati sa Europskom unijom, znači ići ćemo na veće tržište. Ali opet nećemo moći puno proizvoditi. Ali možemo kvalitetno proizvoditi. Ali prvo moramo proizvoditi. I moramo sve svoje snage moramo usmjeriti ka proizvodnji. Na zapadu su manufakturni obrti zaštićeni i dobro posluju. Nema ih puno, ali su zaštićeni. Nemaju ovakvih problema, papirnatih problema, toliko voditi. To je sve povezano na neki način i sa novim školovanjem kadra. Prema tome, to su i manufakture, ali su ujedno i radionice u kojima se mladi kadar koji želi se može izučiti, jel? Znači može izučiti zanat kao tako. Jel? Jedan pokazatelj, opet jedan način na koji se bi moglo iskoristiti obrtništvo kao tako. Jel? Za ponovni uzlet manufakturne proizvodnje potrebna je suradnja države, gradova, banaka i obrtnika. Zanate treba afirmirati, dati im novu ulogu, oživjeti tradiciju, poticati ručni rad. Kao što je to primjer vani. Ako mogu oni, možemo i mi.